A u takve vode već je krenula mlada zagrebačka soboslikarica. Njezini murali postali su pravi hit među Zagrepčanima. Mlada umjetnica ljuba prema likovnom izražaju osjeća od malih nogu. Rođena sam u umjetničkoj obitelji. Otac mi se bavio s time, brat je naslijedio njegov posao i tako sam ja učila cijelo vrijeme uz njih. Obiteljsku tradiciju oplemenila je novom granom svjetskog umjetničkog trenda, soboslikarstvom. Na zahtjev prijatelja, znači oni su ti koji su prvi bili zainteresirani za moju priču o slikavanju zidova. Tako da krenulo je od njih, a kasnije vam se to sve dobrom preporukom, znači dobar glas daleko se čuje. Anitini murali ubrzo su postali hit među Zagrepčanima. Za ispunjenje želja samo nebo je granica. Od urbanističkih motiva do nekih tradicionalnih motiva, znači babica sa štrukljima u pekarnici recimo nekoj, tako, znači sve može biti. Neke unatoč hvale vrijednoj privrženosti poslu, pomalo i bizarne. Pa nema bizarnih, znači sad svako može drugačije shvatiti što je bizarno. Znači sve je normalno. Njezinu umjetničkom izražaju nisu odoljela ni braća Šimić, kojima je oslikala nedavno otvoreni klub poznatih sportaša u Tkalčićevoj. Nije običan soboslikar, kak se kaže, nego prekrasno crta i po zidu. Onda smo Anita i ja skupa odlučili da ovaj prostor, pošto je u povijesnoj ulici, zato što je spomenik nulte kategorije, zato što ima svoju neku priču, da napravi motive iz cijelog svijeta tu po zidovima. Njezin je cilj odvesti vas na putovanje. Na vama je samo da zaželite odredište.